To je doista jedan presedan u novijoj povijesti. On znači prijetnju ne samo Ukrajini koja je žrtva te agresije, nego i miru i stabilnosti u cijelom svijetu. Vidimo da naši izvoznici imaju određenih bojazni oko svojih trgovinskih odnosa sa Ruskom federacijom. Što se tiče turizma, mi u našoj županiji imamo određeni broj turista iz prošlih godina s ruskog i ukrajinskog područja, pa i posebno iz Poljske. Može se dogoditi da ti brojevi budu ugroženi, dakle ti postoci. Imamo oko 2,5% turista iz Rusije, 1,5% iz Ukrajine i oko 11% iz Poljske. I može se dogoditi da ova kriza bude utjecala negativno na to, međutim to ne bi smjelo ugroziti ukupnu turističku sezonu u našoj županiji i nadam se ni u cijeloj Hrvatskoj. A mislim da to nije neka opasnost, nadam se da će njihov stav biti objektivan onako kao što je to realno od svih zemalja u svijetu, da će osuditi taj napad. Međutim, ne bih htio prognozirati što će uraditi političko vodstvo Srbije.